Dobrodošli u novu predbožićnu epizodu Pomalo podcasta. Ova epizoda je vođena meditacija / vizualizacija kroz koju možeš opustiti sav stres i pritisak koji često osjećamo prije i za vrijeme Božića. Želim ti pokazati da se ne trebaš stresirati oko savršenog poklona, jer savršen poklon zapravo već čeka o tebi. Zato sada potraži neko mirno mjesto na kojem se za vrijeme ove vizualizacije možeš fokusirati samo na sebe. Neko mjesto koje ti to pušta da prodišeš, da se opustiš i da se napuniš novom svježom energijom. Možeš si pripremiti papir i olovku za pisanje dnevnika nakon ove meditacije. I kada si spreman, udobno se smjesti u bilo kojem položaju koji ti sada odgovara. I zatvori oči. Prije vizualizacije želimo se malo fokusirati i centrirati. Zato ćemo napraviti 3 duboka udaha i izdaha. Duboko odahni kroz nos, probaj sporo i dugo odahnuti. I kratko zadrži dah, opusti ramena. I sa izdahom opusti stres. Još jednom. Udahni kroz nos, sporo i dugo. Zadrži. Opusti ramena, opusti lice. I s izdahom opusti sve napetosti u tijelu. Primijeti kako se sve u tebi omekša i opušta. I sada opet duboko udahni kroz nos. Zadrži. Opusti još jednom ramena, opusti lice. I s izdahom opusti unutarnji pritisak. Pritisak da budeš nešto što drugi očekuju. Pritisak da svima kupiš najbolji božićni poklon. Pritisak da ispuniš tuđe očekivanja. I sada diši u svom prirodnom ritmu. Stavi svu pažnju na svoj dah. Osjeti kako ulazi i izlazi iz nosnica. Kako se tvoja prsa i rebra sa svakim udahom šire i kako se sa svakim izdahom spuštaju. I sada pažnju stavi u svoje tijelo. Fokusira se na stopala, na noge, na trbuh, na ruke. Osvijesti leđa, ramena, vrat i glavu. I sada probaj osvijestiti cijelo tijelo kao cijelinu. Od vrhova nožnih prstiju skroz do vrha glave. Sve što je između. Osjeti toplinu. Osjeti energiju. Tvoje tijelo. Kako god da je, osjeti ga. Zdravo ili bolesno, veliko ili malo, mršavo ili debelo. Ono je tvoje vozilo u kojem se krećeš na ovome svijetu. Tvoj dom u kojem bivaš svaki trenutak svog života. Zahvaljujući tvom tijelu ti se možeš kretati, razmišljati, stvarati i voljeti. Zahvaljujući tvom tijelu ti možeš komunicirati sa svijetom i sa ljudima oko tebe.
kroz dodir tvojih ruku, kroz pogled tvojih očiju, kroz riječi koje zlaze s tvojih usta. Svaki tvoj pokret je način komunikacije. Tvoje tijelo je puno više od onoga što misliš. Uvijek imamo izbor. Sa svojim tijelom ne moramo ništa napraviti, ali možemo ga iskoristiti za nešto pozitivno. Zato bih te voljela sada pozvati da u ovo božićno vrijeme iskoristiš svoje tijelo kao poklon. Poklon sebi, ali i poklon svijetu i ljudima koji su ti dragi. Samo zamisli koliko tvoje akcije mogu značiti drugima. Zamisli kakav prekrasan poklon tvoje riječi mogu biti za nekoga ko se u ovo vrijeme osjeća osamljeno i izgubljeno. Koliko kroz dodir ili osmijeh nekome možemo pomoći da se osjeća bolje. Možeš iskoristiti svoje noge kao poklon. Možda u prenesenom smislu da napraviš prvi korak prema nečemu. Ali možeš i ići prema nekome i pomoći mu kad vidiš da mu je potrebna pomoć. Možeš iskoristiti svoje ruke da nekome otvoriš vrata, da nekome pomogneš nositi nešto, da nekoga držiš za ruku u teškim trenucima, da nekoga zagrliš ili da nekome napišeš par toplih riječi. Svoje oči možeš iskoristiti za opažanje ljudi kojima je potrebna pomoć s nečim. Očima možeš nekome pokloniti pogled pun ljubavi i povjerenja. Možeš ih iskoristiti da nekoga istinski vidiš za ono što ta osoba stvarno je. Pokloniti nešto može biti jako jednostavno. Ne moraš ništa kupiti, ne moraš ništa stvoriti, ne moraš ništa posebno ni smisliti. Poklon može biti samo tvoja prisutnost, ali samo onda kad si stvarno prisutan. Zamisli kako nekome možeš pokloniti nešto na način da ga samo slušaš, bez da odmah počneš pričati o sebi i gurati svoju priču, bez davanja savjeta. Samo pokloniš svoje uši, svoj svoju prisutnost. Jednostavno si tu za nekoga. Toliko može biti jednostavno pokloniti nekome prekrasan poklon. Možda ti odmah neko padne na pamet koga bi takav poklon od tebe razveselio. Sat vremena zajedničkog druženja, možda igranje društvenih igara ili samo slušanje. Par lijepih riječi, možda neki lijepi dodir, čvrst zagrljaj, poziv, razgovor, poruka ili možda zajednička šetnja. Ovog Božića neka tvoj poklon ljudima bude tvoja prisutnost. Znaš kako se na engleskom kaže biti prisutan. To be present. A to ne znači samo biti prisutan, nego je biti poklon. Možda sada misliš na jednu konkretnu osobu, možda na više njih. Možda su to tebi bliski ljudi, prijatelji, partneri, roditelji. Ali možda sad i misliš na nekoga koga čak i ne poznaješ,
nekoga koji je na skroz drugom dijelu svijeta. Možda si pogledao vijesti ili pročitao nešto i znaš da je nekome potrebna donacija. I onda umjesto da ljudima kupuješ poklone lijepo i možeš reći, vidi, napravio ili napravila sam nešto dobro za nekog drugog. Ne trebaš se stresirati oko Božića, jer kad si pod stresom, više nisi prisutan. Još jednom udahni, izdahni. Osvijesti kako se tvoje tijelo osjeća. Vrati se svojem poklonu, svome tijelu. I ako si sad kroz ovu meditaciju imao jednu ili više osoba na umu, onda njih čuvaj u sebi dok ne otvoriš svoje oči za par trenutaka zajedno sa mnom. Još par dubokih udaha i izdaha. I polako otvori oči. Sada razmisli što je prvi mali korak koji možeš napraviti kako bi nekome napravio poklon koji samo ti možeš pokloniti. Je to poziv, poruka, osmijeh ili zagrljaj. Možda da danas otkažeš neki termin kako bi proveo vremena s nekim. Svejedno što je, ne mora to biti ništa veliko. Jer svaka mala stvar i svaki mali trenutak je nešto što samo ti možeš pokloniti. I sada napravi taj prvi korak. Svejedno što je, samo to čini. Nebitno slaviš li Božić zbog tradicije, zbog obitelji, zbog vjere. Ovaj poklon uvijek možeš pokloniti, pa zašto ne i sada, ovaj Božić. Ako se pitaš, meni možeš pokloniti jedan review na Apple podcastu ili u komentarima ispod videa na YouTube-u ili mi možeš poslati neku poruku ili na način da podijeliš ovaj podcast s ljudima kojima bi se ovo moglo svidjeti ili kojima možda ovo potrebno čuti. Hvala ti što si tu i što rasteš zajedno sa mnom. Čujemo se.